Krist postade poslušan do smrti na križu. Dragi brati, draga sestro, današnji dan velikim slovima utisnut je u knjigu naših života znakom križa, znakom predanja, znakom poslušnosti. Naš Gospodin nam u mnogo čemu daje znak, daje primjer, uči nas svojim riječima što trebamo govoriti, uči nas svojim gestama što trebamo učiniti. Današnjim danom uči nas poslušnosti da prihvatimo ono što nam se stavlja na ramena, da iznesemo taj svoj križ, da uistinu bude križ pobjede. Danas, za razliku od mnogih životnih oplakivanja u kojima pomišljamo da tu više nema nade, nema preokreta, u mnogim životnim traumama, pogotovo kada pokapamo bližnje i drage, onda nam suze žele reći s Bogom i ostajemo na pomisli Velikog petka. Kristova poniznost, Kristova poslušnost kida spone Velikog petka i pokazuje svjetlo na kraju tunela, svjetlo nade, svjetlo uskrsnuća. Mi kršćani nismo kršćani Velikog petka. Istina, Veliki petak ima svoje značenje da nam dade uporište, da ono što je naš Krist proživio, nešto u čemu nije bio izuzet, i nas na različite načine čeka. Već sada, već danas, sutra i u skoroj budućnosti. Ali taj križ postaje mekan, ne samo mekan i lagan, nego prvenstveno svet, ako ga u poslušnosti primamo i nosimo do smrti naše. Križ o kojem danas govorimo nije križ kojega ćemo tako rado nositi na lančiću. To nije križ kojega ćemo nositi na krunici. To nije križ kojega ćemo objesiti na zidovima svojih soba. Još manje, to nije križ kojega će netko tetovirati na svoje tijelo. Križ o kojem danas razmišljamo je križ predanja. Križ koji je sastavni dio svakog našeg života. Ali taj križ se očituje u poniznosti i otvorenosti. Kada širimo svoje ruke Bogu i ljudima, spremni prihvatiti stvarnosti koje nam Bog daje, postajemo i sebi i drugima križ spasenja, križ nade, križ mogućnosti u kojima će Bog u našem životu biti proslavljen i mi s njime. I taj naš Krist koji postade poslušan do smrti, smrti na križu, stekao je preduvjet da ga Bog preuzvisi i darova mu ime, ime nad svakim imenom. Da se na to ime prigne svako koljeno, nebesnika i zemnika, podzemnika. Da to ime bude znak pobjede. Ali ne samo Isusovo ime. Svaki koji se Bogu predaje, svaki koji s Bogom druguje, svaki koji s Bogom proživljava svoju muku, svoj križ,
i u predanju dočekuje svoju smrt, zaustavlja vrijeme i krvlju svojom kleše ime u tvrdu stijenu koju niko zaboraviti neće. I tome nam najbolje svjedoče mnoštvo onih koji su svojom postojanošću, svojom poslušnošću, svojom poniznošću stekli vijenac slave u Bogu, ali i u ljudima. Zato nemojmo bježati od Velikog petka, nego se, spominjući Velikog petka našeg Gospodina, pripremajmo i živimo za svoj Veliki petak. Pripremajmo i živimo da imamo odgovor u svojoj spremnosti ne samo prihvatiti, nego pobijediti svaku bol, svaku nemoć vjerom u našeg Boga. Jer ako Bog nije zaboravio svog Sina, onda neće zaboraviti ni nas, svoju djecu. Razmišljati o Velikom petku, a da zaboravimo razlog zbog kojega je Veliki petak postojao, to je kao promatrati biljku bez korijena. Naš Bog je izabrao Veliki petak da bi nam se približio, da bi nam rekao: čovječe, i s najvećim grijehom ja te ljubim, ali te prepoznajem kao čovjeka koji će živjeti s manje grijeha ili bez grijeha. Ne samo da zaslužiš moju pažnju, nego da prodišeš i donosiš djela vrijedna divljenja. Bog nas nije stvorio za patnju svoju, a pogotovo ne tuđu. Bog nas je stvorio da u križu Gospodnjemu pobjedimo ovaj svijet i donesemo nadu Kristovog uskrsnuća.